Draga braćo i sestre u Isusu Kristu, nekako nam je već u rutinu ušlo godišnje zajedničko okupljanje na molitvu za jedinstvo kršćana. No neka rutina ne ostane samo forma bez ploda, već u žaru vjere i ljubavi neka donese plod za kojega molimo. Luka u Evanđelju o putu u Emaus donosi bogati stol poruka i u kratkom razmišljanju nije ih moguće sve dotaći, ali barem neke od njih mogu nam pomoći da bolje razumijemo naše zajednice na putovima spasenja. Mi smo Isusovi učenici na putu. Mi smo crkva u hodu ovom zemljom prema vječnoj domovini. I nama se Isus očituje, putuje s nama, ali ga poput učenika doživljavamo kao stranca. Prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. Doista, uvijek će ostati pitanje zašto ne prepoznajemo Isusa suputnika. Možda zato što ne ulazimo u dijalog kao učenice koje su prihvatili razgovor. Čovjeka ponekad priječi bol, ponekad ponos, ponekad strah, a ponekad korist. Ali kršćanina bi trebala voditi ljubav, a ona ne pozna strah i nadvladava bol i ponos. Potrebno je ući u dijalog s Isusom Kristom. Tek tada nas može poučiti i ražariti nam srce. Potrebno je ući u dijalog sa strancem, s drugim, s drugačijim. Tek tada ga možemo upoznati. Dijalog po samoj strukturi objave u kojoj nam je riječ tijelom postala ostaje nezaobilazan put prema čovjeku i Bogu i prema jedinstvu svih koji u Krista vjeruju. Nije li gorjelo srce u nama dok nam je tumačio pisma? Čuli smo danas. Bez poniranja u pismo ne možemo razumjeti Krista, što nam i sveti Jeronim potvrđuje, tko ne pozna pisma, ne pozna Krista. A Krist nam i danas nudi dijalog, stol svoje riječi, stol Božje riječi. Za ovim stolom Božje riječi zahvalni smo Svevišnjemu, zajedno blagujemo. Susret se dogodio još na putu, ali ostao bi bez ploda da nije bilo poziva, molitve. Ostani s nama jer zamalo će večer. Tek kada su ugostili neznanca, otkrili su Krista. Tako se ostvaruje riječ Isusova: sve što ste učinili jednome od najmanje braće, meni ste učinili. Ne samo razgovor, već gostoljubivost prema čovjeku, prihvaćanje pod svoj krov, poziv za svoj stol, pomaže nam da dospijemo do drugog stola, do stola kruha, Euharistije. Uze kruh, izreče blagoslov, te im davaše. U to im se otvoriše oči. U uspomeni učenika ostala je Isusova nezaboravna gesta. Samo je Isus takvom pažnjom i ljubavlju i pobožnošću postupao s kruhom. Euharistija otvara oči samo onima i samo onda ako se kruh lomi i dijeli u strahopoštovanju, u ljubavi i pobožnosti. Za ovim stolom Euharistije, nažalost, još uvijek smo odjeveni. Isus Krist, prepoznat u riječi i kruhu, je osoba koja nas u Duhu Svetom okuplja i potiče da ne sustanemo u traženju novih putova i novih mogućnosti jedinstva. Da se ne umorimo ako ne vidimo vidljiva uspjeha i da se ne obeshrabrimo kao učenici, a mi se nadasmo, ako na zajedničkom putu iznova nalazimo prepreke. Isus Krist je osoba, Bog i čovjek, kojeg zajedno priznajemo svojim spasiteljem. Upravo je on dokinuo podjele među ljudima, kako nam danas piše apostol u poslanici Galačanima: nema više Židov Grk, nema više rob slobodnjak, nema više muško žensko, svi ste jedno u Isusu Kristu. Krist ukida razlike u dostojanstvu i pravima između naroda i rasa, između društvenih staleža i kasta, između spolova. Ne ukida različitost osoba, nego uspostavlja dostojanstvo, jednako dostojanstvo djece Božje. Pavao je crkvu usporedio s tijelom kojemu je Krist glava, a svi udovi tijela služe glavi i jedni drugima. Služeći se tom slikom, parafrazirajući njegove riječi, možemo reći, treba li desna noga postati lijeva ili ruka preuzeti ulogu oka? Neka svaki ud bude što jest, ali samo usklađeni pod jednom glavom čine tijelo funkcionalnim. Tako i crkva. Neka svaka bude što jest, ali tijelo crkve, Kristove crkve, mora hodati, disati, djelovati usklađeno pod jednom glavom Isusom Kristom. Ili, zar je Krist razdijeljen, reći će Pavao. Vjerujem da nam je takvo zajedništvo iskrena želja. To je i Isusova želja, potvrđena ne samo riječima njegove molitve, nego i njegovom krvlju. Današnje prvo čitanje iz knjige proroka Miheja potiče nas na promišljanje o vlastitoj odgovornosti u usklađivanju toga hoda u susretu s živim Bogom. S čime ću doći pred Gospodina? Doista, s čime ćemo doći danas pred Boga? S tisuće kompromisa koje dnevno činimo, s tisuće lažnih obzira koji ne omogućavaju čak ni iskreni dijalog, a kamoli djelovanje, s formama koje su nam postale važnije od sadržaja. Mogli bismo nabrajati mnogo toga što nas pred licem Božjim neće niti spasiti, a niti imati ikakve vrijednosti. Ali pismo nas uči što ima vrijednost u Božjim očima. Što Gospodin traži od tebe? Samo činiti pravicu, milosrđe ljubiti i smjerno sa svojim Bogom hoditi. Danas smjerno s Bogom hoditi znači u hrabrosti otvarati nove putove. Imati hrabrosti s Bogom iskoračiti sutabanih staza. Učimo na primjeru Dalita, zajednica u Indiji, one izvan kaste, poniženih i proganjanih kršćana, kojima je pripadala i Sara iz današnjeg svjedočenja. Kršćani u Indiji trebali bi odbaciti takvu kastinsku podijeljenost. To je forma iz prošlosti i koje se uz nju vežu zapravo su zamci. To je zamka njihove slobode. Baš tako bi i kršćani diljem svijeta trebali odbaciti zamke prošlosti, podijeljenost među sobom. A to je moguće samo u vjeri u Isusa Krista kakvu su imali prvi kršćani i kakva je imala Sara iz dalitske kršćanske obitelji. Radije bih umrla nego prestala biti kršćankom. To nije žena iz prvih stoljeća kršćanstva, nego iz naših dana, iz našeg vremena. Možda tu leži problem. Ima li u Hrvatskoj osoba koje su spremne kao Sara? U svim našim crkvama. Ima li takovih osoba? A htjeli bismo imati kršćansko društvo. Zaboravili smo vjernost Kristu u najtežim trenucima iskušenja. Bojimo se svake, pa ima najmanje kritike i ruganja onih koji ne vjeruju. I tako smo postali mlaki i bezlični. A mlakost ne ujedinjuje, ona je temelj za svako rasulo. Ujedinjuje žar vjere onoga tko je susreo Krista. Učenici nakon susreta s Isusom trče k svojima da im navijeste Krista. Pretvorimo, draga braćo i sestre, i mi ovo večerašnje zajedništvo molitve u misiju. Neka ne prestane molitva u ovoj noći svijeta, ostani s nama, Gospodine. Neka svi osjete da smo danas bili za stolom Božje riječi. Neka do svih dopre radosna poruka oslobođenja i zajedništva, Isus Krist je živ, kako bismo jednog dana po Božjem promislu i volji mogli zajedno sjediti za stolom Euharistije i blagovati kruh koji Krist za sve lomi. Amen. Hodajući u razgovoru prepoznajemo sve napore ekumenskog pokreta za ostvarenje jedinstva koje Krist želi za crkvu. Pošalji nam duha svojega da okrepi našu odlučnost i produbi naše razgovore, da se tako ostvari u nama Isusova molitva. Hodajući s razlomljenim tijelom Kristovim, bolno smo svjesni da još uvijek nismo sposobni zajedno lomiti kruh. Požuri dan ostvarenja punoga zajedništva za stolom Gospodnjim. Ražari u našim srcima čežnju da nadvladamo sve što nas dijeli, da bismo u našoj razlomljenosti mogli vidjeti jedinoga Krista. Hodeći prema slobodi, učini da se s Dalitima spominjemo svih koji se suočavaju sa omalovažavanjem. Neka jedinstvo crkve bude znak nade u situacijama nepravde. Ojačaj zauzetost naših crkava u stvaranju prostora, dostojanstva i slobode za naša društva i zajednice. Hodajući kao djeca zemlje uviđamo da smo hodočasnici u divnom daru stvaranja koji nam je darovan. Daj da poštujemo zemlju kao tvoje stvorenje i učini nas osjetljivim na skrb o njoj. Neka duh tvoj obnovi stvorenje i učini nas pažljivim na patnje ljudi bez zemlje, koji su često nosioci obazrive brige o zemlji i njenim sredstvima. Hodajući kao Isusovi prijatelji, učini da pratimo odbačene zajednice širom svijeta s kojima se Isus poistovjećuje, nadvladavajući stoljeća srama da bi pronašli slobodu i dostojanstvo. Daj da se sprijateljimo s onim Isusovim prijateljima koji su poput dalitskih kršćana progonjeni jer izabiru Krista i odbacuju kaste. Poveće i produbi naše zajedništvo i prijateljstvo s tobom i jednih s drugima kako bismo mogli ostati vjerni i istiniti tvom pozivu. Nadilazeći granice, daj da gradimo zajednice jedinstva i jednakosti. Podaj nam hrabrost da možemo prevladati kulture i strukture koje nas sprečavaju da prepoznamo prisutnost Boga jedni u drugima, molimo te. Hodajući u solidarnosti sa ženama poput Sare i drugim žrtvama omalovažavanja i nepravde, trgni nas iz naše neosjetljivosti. Okruži nas svojom ljubavlju dok promatramo sliku Božju u svakome kog susretnemo. Osposobi nas da vršimo pravdu, lomeći društvene strukture nepravednosti. Hodajući u slavlju, uviđamo da je jedinstvo koje imamo u našim zajednicama duboko svjedočanstvo Evanđelju vjere i nade. Dok slavimo to jedinstvo, daj da se radujemo i u bratstvu naših raznolikosti koje odražavaju život presvetog trojstva. Daj da možemo slaviti čudesnu raznolikost ljudskog života, rođenu u borbi za dostojanstvo i opstanak usred potlačivanja i da u njoj vidimo znak tvoje neprestane vjernosti svome narodu. Pružimo znak mira, povjerenja i domaćinima sam najavio, a i vama se ispričavam zbog kašnjenja prilikom dolaska. Pravoslavnoj crkvi danas je praznik bogojavljenja. Bog je izašao u susret čovjeku, a tema ovogodišnje molitvene osmine je s čime ću doći pred Gospodina, pitanje koje kao hrišćani treba da si postavljamo gotovo svakodnevno, uzimajući u obzir preveliku ljubav i milost Božju kojom zavolje ovaj svijet. Iz ljubavi svoje Bog je svijet stvorio, doveo ga u postojanje, preveo iz nebića u biće. Iz ljubavi svoje on je nama darovao život i održava nas u životu. Iz ljubavi svoje jedinorodni sin njegov je došao u ovaj svijet da spase čovjeka i cijelu tvorevinu. Onda i mi treba da se zapitamo čime ćemo izaći u susret pred Gospoda. A kao hrišćani znamo da mu u susret izlazimo svaki put kada se njemu molitvama obraćamo. Poseban susret je sa njim u svetoj tajni Euharistije, ali ima još ono nešto posebno kada kažemo da svaki put kada susretnemo brata svoga, uvjereni smo da susrećemo Boga svoga. Uvjeren sam da tako i ovaj naš susret međusobni jeste susret između braće, među kojima jeste Hristos, Gospod Bog naš. Poštovani oče biskupe, poštovani oci, draga braćo i sestre, lijepo vas pozdravljam u ime Bugarske pravoslavne crkve i budite blagoslovljeni svi od Boga ljubljeni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Preuzvišeni oče biskupe, poštovani predstavnici kršćanskih crkava, draga braćo i sestre, evo drago mi je da je ova godine od 18. do 25. siječanj kad je tjedan gdje molimo za jedinstvo kršćana. Nadam se da nećemo ostati samo na tog, kao što je rekao i preuzvišeni biskup, formalno tjedan dana se okupiti, moliti i nakon toga prestati, nego ćemo to produžiti, činiti i cijelu godinu. I svakako da nije potrebna samo molitva, nego potrebno i korak više. A to je u djelima pokazati da svakako u svakoga čovjeka, bez razlike na vjera i nacija, vidimo Gospodina, vidimo svoga brata. I zaista, ako tako se ponašamo, ono za čime molimo, a to je jedinstvo, Bog će uslišati naše molitve. Ovogodišnja gesla i tema je s čime ću doći pred Gospodinom. Zaista, kao što je rekao i otac Slobodan, svako obraćanje Gospodinu to je susret s Bogom. Pri svakoj Euharistiji, pričasti, pri svakoj ispovesti stanemo pred Boga i s čime možemo stati pred njega. Ali zaista ima jedan susret koji nećemo niko izbjeći, a to je taj posljednji susret kad ćemo se preseliti od zemaljska crkva u ta nebesna crkva, kad ćemo doći pred Gospodinom. Tamo ne možemo ponesti niti auto, niti stan, niti vikendica, ne možemo niti dionice, sve to ostaje tu. Ali ono s čime možemo poći se predstaviti, to je, imamo ga na svaki korak i to je besplatno. To su samo dobra djela. I to ćemo ponijeti, s tome ćemo se predstaviti. Evo, mi ćemo reći, to smo napravili. I zato trudimo se, dok smo tu na zemlji, zaista pravimo ta dobra djela prema svakoga koje pokraj nas, činimo dobrina onome kome to je potrebno, bez razlika zaista čija konfesija pripadao ili čije nacionalnosti. Evo, drago mi je ove godine da smo se okupili, nadam se da nećemo prestati tu, da nećemo moliti samo ovaj tjedan, nego ćemo moliti cijelo vrijeme. Preuzvišeni gospodine biskupe, poštovana gospodo svećenici, dragi vjernici, sve vas želim lijepo pozdraviti u ime Reformirane crkve u Hrvatskoj. Kad ovako razgovaramo sa ljudima koji žive u našoj domovini, u našem gradu, a svi mi koji smo ovdje rođeni veći dio svoga života živimo, slušamo i razgovaramo s ljudima. I uglavnom ljudi se žale, teško im je. Razmišljaju o tome kako su im plaće male, kako bi željeli imati bolji posao, neki nemaju do duše posla i neprestano kukamo. Međutim, kada razmišljamo o tim našim problemima koji nas okružuju u ovoj našoj domovini u kojoj živimo, uglavnom se to sve svodi na ono jednostavno. Treba nam više, želimo bolje, želimo da imamo više materijalnoga. Jako je lijepo bilo danas slušati ova svjedočanstva. Zašto je bilo lijepo slušati o tuđim patnjama i mukama. Vidite, u jednoj zemlji koja se zove Indija ima otprilike 150 milijuna ljudi. To je jedna kasta koja je odbačena, zapravo koja ne spada u kastanski sustav, odbačena je od društva. Ti ljudi su na granici i često puta su progonjeni, jer velika većina njih su kršćani. Progonjeni su zbog toga što vjeruju. I jedino što oni žele mir. Žele mogućnost da u miru i u slobodi mole Boga, da ih niko ne progoni zbog toga što vjeruju, ono što vjeruju. Vjerojatno bi se i mi kao vjernici možda trebali na taj način ugledati i na njih. Ne želim reći da ne trebamo razmišljati o tomu kako da imamo više i bolje. Ne kažem da ne trebamo razmišljati o tomu kako da gradimo, izgrađujemo domovinu u kojoj živimo. Baš naprotiv, mi u reformiranoj tradiciji naglašavamo važnost izgradnje društva u kojemu se živi i to je vidljivo i mjerljivo pokazano u svim onim zemljama koje baštine reformiranu tradiciju u evropskom kontekstu. Dakle, nije nebitno razmišljati o svakodnevnim stvarima. Međutim, kada vidimo koliko mnogo ljudi je progonjeno zbog onoga što mi smatramo i uzimamo kao zdravo za gotovo, vjerojatno svaki od nas će se poniziti pred Bogom i zahvaliti Bogu za sve ono što ima. Knjiga proroka Miheja je u tom smislu izuzetno poticajna. Proroci su Božji glasnogovornici, oni potiču na pravdu, ali potiču na jednu jednostavnu činjenicu. Zovu nas da hodamo s Bogom, da živimo s Bogom i da budemo Bogu zahvalni za sve ono što imamo. I da u toj zahvalnosti Boga slavimo, hvalimo, veličamo i častimo. To je ono što je i temeljni smisao i svrha vjerničkog života. Kad to činimo, onda se i svijet oko nas mijenja na bolje. Pa evo, neka bi nam i ovi poticaji iz Svetoga pisma u ovom našem ovogodišnjem molitvenom hodu bili poticaj i u narednim tjednima i mjesecima. Da stvarno više promišljamo svoju vjeru i budemo Bogu zahvalnijim za sve ono što nam je On dao. Dao nam je mir, radost, nadu, spasenje i iznad svega i sve u svemu život vječni. Neka vas sve Bog blagoslovi. Amen. Draga braćo i sestre u Kristu Isusu, kao baptistički pastor ja prvo gledam ljude ispred sebe i gledam da li imam nešto zajedničko sa vama prije nego što bih htio nešto podijeliti. Župa Svetog Josipa je svima nama prirasla srcu posebno prošle godine, kada ste učinili veliko djelo i sve ujedinili i kršćane da navijaju za vaš zbor, zbor vaše župe i izbor, a ne samo da su kršćani navijali za vas, nego ste i bili svjedočanstvo vjere, svjedočanstvo onih koji u vašem zboru pjevaju, koji su svjedočili na televiziji, su pokazali ono što živi u njima i ono što sve nas povezuje, to je zajednička vjera u našeg gospodina i spasitelja Isusa Krista. Još jedna stvar, meni je jako žao što ove knjižice jako malo dolaze među narod. Imate u kršćanskoj sadašnjosti, a imate i na web stranici www.karmen.hr imate jednu prekrasnu uvodnu meditaciju profesora Zečevića. Ja sam ga prije ovog našeg susreta pohvalio. On je puno bolje napisao nego što ću ja danas vama nešto reći. I doista vas ohrabrujem da čitate ovu knjižicu, da razmišljate s čime ćemo doći pred gospodina. I metafora koja se koristi u ovoj knjižici za svih ovih 8 dana molitve je metafora hoda. Mi hodamo prema nečemu, ne stojimo, nismo statični. Vjera je nešto što je dinamično, što se živi, što se suočava sa svakodnevicom, sa teškoćama, problemima, s onime što čini život svakoga od nas. Zato vjera nije nešto što je dosadno, nešto što je za starije ljude. Svi mi postajemo stariji. Vjera je za svakoga od nas. Sa tom vjerom, bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu, uči nas Sveti Pavao. Zato hoditi u toj vjeri jest izazov za svakoga od nas danas. I jedna od malih stvarčica koje se naglašavaju u ovoj knjižici je da trebamo hoditi u razgovoru. Razgovor znači imati vještinu slušanja i vještinu govorenja. Slušati znači čuti drugoga, nešto naučiti od drugoga, primiti nešto od drugoga, preuzeti nešto od drugoga, ponijeti od drugoga. A onda, ako treba, Sveti Franjo kaže da onda trebamo nešto i progovoriti. I u ovom vremenu i u društvu u kome živimo, u kojem se puno govori, a jako se sluša, ja bi na kraju htio zaključiti s riječima apostola Petra koji kaže: naprotiv, štujte u svojim srcima Krista kao Gospodina, uvijek spremni na odgovor svakom tko vam zatraži razlog nade koja je u vama. Ali neka to bude blago i s poštovanjem, jer imate dobru savjest da se oni koji ocrnjuju vaše dobro vladanje u Kristu posrame u onome u čemu vas kleveću. Bolje je naime, ako bi htjela volja Božja, da trpite čineći dobro nego čineći zlo. Amen. Pođimo među ranjene i potrebite i vidajmo im rane,